U Sveučilišnoj galeriji u Splitu otvorena je izložba pod nazivom Kabinet kurioziteta akademske slikarice Ane Marije Boteri. Ovom izložbom Ana Marija Boteri otvorila je vlastiti prostor unutar galerije prepun rabljenih predmeta koji su dobili novu dimenziju. U ovo doba pandemije ja sam, oslikavajući sve što me okružuje, napravila svoj vlastiti kabinet kurioziteta, smjestila ga evo u ovaj prostor sveučilišne galerije i pokazala da zapravo svaka podloga može biti vrijedna slikarska podloga, od kutije za lijekove do kutije hrane, starog namještaja, komada kamena i uistinu svega. Umjetnica Boteri protekle 2 godine iskoristila odbačene predmete kao vrijedne slikarske podloge, a atelje i namještaj postali su svojevrsna osobna kazališna scenografija. Ja sam svoje motive koje inače volim i radim samo prenijela na ove kutijice i predmete koje me okružuju. Moguće je da tu pronađemo i neku temu koju do sada nisam obrađivala, ali evo recimo jedna zanimljiva tema mi je bio sami virus COVID-a. Ja smatram da u sutra gledam nešto dobro, tako sam pokušala i u ovo doba pandemije i u samom virusu COVID-a gledati nešto dobro. Smatram da ga moramo promatrati kroz sve ono što nam je dobro donio i ukazao na međusobno povezivanje, ljubav, potrebu za bliskošću, pomaganjem jedni drugima. Ovaj kreativni projekt privukao je brojne znatiželjne posjetitelje koji su se sami htjeli uvjeriti kako se raznim predmetima može dati novi život kroz vizije likovnog svijeta. On je jedno istupanje autorice u prostor konceptualnog, jer ona po prvi put svoj osobeni stil kolorit s njim izlazi u javnost na jedan novi način, tako da ona je tijekom korone, ove 2 godine, se zatvorila u prostor i umjesto na platnu je radila na kartonu. Znači, radila je na namještaju čak, tako da te boje je odlučila izbaciti van platna i na taj način ovo sivilo ovog vremena malo smanjiti, obogatiti ga malo bojom. Ana Marija Boteri, čiji je poznato hrvatskog umjetnika Josipa Boterija Dinija, koji nije mogao propustiti otvaranje ove izložbe. Ponosan na stvaralaštvo svoje kćeri, Boteri Dini također je u ovoj izložbi vidio poruku za sve ljude. Ona dokazuje da zapravo ništa ne može omesti duh. Duh je uistinu spreman, iako je tijelo slabo, kaže Krist Gospodin. A tako i mi u ovim vremenima, kada je duh napadnut sa silnim izazovima, ne samo korone, nego i mnogih drugih nevolja, posebno na duhovnom planu, ne smijemo se dati smest i trebamo neprestano nastojati izlaziti nove načine kako da se zna da jesmo. To i ona pokušava i uspijeva u svojem slikarstvu, ja bih kazao. Čak i govoreći o tako ružnoj temi kao što je korona. Nadamo se da će svim posjetiteljima ova izložba probuditi njihovu maštu, te da će umoran duh pronaći barem malo izlaza iz svakodnevnice.